Poštovani gledatelji i slušatelji Hrvatske radiotelevizije, srdačno vas pozdravljamo iz Zagrebačke katedrale. Misno slavlje ove 4. nedjelje kroz godinu, kada crkva obilježava i dan života, predvodit će novozaređeni pomoćni biskup zagrebački monsinjor Vlado Razum. Pjeva zbor bogoslova iz nadbiskupskog bogoslovnog sjemeništa u Zagrebu pod vodstvom dirigenta maestra Dražena Kurilovčana. Za orguljama je Neven Kraljić. Preuzvišeni gospodine biskupe, dragi naš Vlado, živimo dane radosti naše zagrebačke nadbiskupije. Radujemo se, čestitamo i u molitvi smo s vama i s biskupom Markom za dobro naše zagrebačke crkve, za dobro domovine i svijeta. Drago mi je u ovome slavlju pozdraviti braću svećenike. Drago mi je pozdraviti vas, drage bogoslove. Drago mi je pozdraviti sestre redovnice. Na poseban način pozdravljam sve gledatelje i slušatelje, sve vas, draga braćo i sestre.
U okviru ove nedjelje slavimo život. Želimo biti promicatelji kulture života, želimo biti čuvari života od začeća do prirodne smrti. Zato danas ovdje među nama radosno pozdravljam obitelj Zorke i Ivice Pivac s njihovom dragom djecom. A u vama, draga obitelji otvorena životu, pozdravljam sve obitelji koje se raduju životu, sve obitelji koje su u službi života. Želimo danas na osobiti način zahvaliti za život. Stoga će naše časne sestre upravo u ovim trenucima donijeti pred oltar ovo preljepo cvijeće koje su već položile kako bismo zahvalili cvijećem domovine naše za život lijepe naše. Radujmo se životu. Dragi gospodine biskupe, povedite nas u ovu Euharistiju. Evo, čuli smo uvodne riječi i pozdrav rektora katedrale, monsinjora Zlatka Korena, koji je ujedno pozdravio i obitelji Pivac, i Duha Svetoga. Osmeročlanu obitelj. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s duhom tvojim. Braćo i sestre, okupljeni smo danas na ovo euharistijsko slavlje, 4. nedelje kroz godinu i kao što smo već uvedeni, dan kada slavimo dan života. Euharistija je vrelo i vrhunac života. Onaj oko koga se okupljamo rekao je: ja sam život. I ako želimo biti životni, moći ćemo rasti u spoznanju i mudrosti i postajati životni ako se životno vežemo uz njega. Ako se čovjek udaljava od njega, sve više tone u mrak i postaje beživotan. I zato danas ovdje smo otvoreni o milosnom gibanju jer želimo živjeti, želimo rasti, želimo biti životni. Na početku se stoga skrušimo i pokajmo za svoje grijehe, slabosti i propuste. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu naš. Smilovao nam se svemogući Bog, otpuste nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen.
Bogu na visini. Pomolimo se. Gospodine Bože naš, Tvoja crkva počinje svetu službu. Daj da te štujemo svom dušom, te u Tvom duhu ljubimo i prihvaćamo sve ljude. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Sada će uslijediti prvo čitanje kojeg će pročitati sestra Jelena Lončar, ravnateljica Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Čitanje knjige proroka Sefanije. Tražite Gospodina, svi skromni na zemlji, svi koji izvršavate odredbe njegove. Tražite pravdu, tražite poniznost. Vi ćete možda biti zaštićeni u dan gnjeva Gospodnjega. Pustit ću da u tebi opstane samo skroman i čedan narod i u imenu Gospodnjem tražit će okrilje ostatak Izraelov. Oni neće više činiti nepravdu, neće više govoriti laži. U njihovim ustima neće se više naći jezik prijevarni. Moći će pasti i odmarati se i nitko im neće smetati.
Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Gospodin ostaje vjeran do vijeka, potlačenima vraća pravicu, a gladnima kruha daje. Gospodin oslobađa sužnje. Gospodin slijepcima oči otvara, Gospodin uspravlja prignute. Gospodin ljubi pravedne, Gospodin štiti pridošlice. Sirote i udovice podupire, a grešnicima mrsi putove. Gospodin će kraljevati do vijeka, tvoj Bog Sione od koljena do koljena. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Gledajte, braćo, sebe pozvane. Nema mnogo mudrih po tijelu, nema mnogo snažnih, nema mnogo plemenitih, nego lude svijeta izabra Bog da posrami mudre, i slabe svijeta izabra Bog da posrami jake, i neplemenite svijeta i prezrene izabra Bog i ono što nije, da uništi ono što jest, da se ni jedan smrtnik ne bi hvalio pred Bogom. Od njega je da vi jeste u Kristu Isusu, koji nama posta mudrost od Boga i pravednost i posvećenje i otkupljenje, da bude kako je pisano. Tko se hvali, u Gospodu neka se hvali. Riječ Gospodnja. Bogu hvala.
Sada će uslijediti Sveto evanđelje. Gospodin s vama. Čitanje Svetog evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme Isus, ugledavši mnoštvo, uziđe na goru i kad sjede, pristupe mu učenici. On progovori, stade ih naučavati. Blago siromasima duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago žalošćenima, oni će se utješiti. Blago krotkima, oni će baštiniti zemlju. Blago gladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi. Blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božji zvati. Blago progonjenima zbog pravednosti, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago vama kad vas zbog mene pogrde i prognaju i sve zlo slažu protiv vas. Radujte se i kličite, velika je plaća vaša na nebesima. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Aleluja, aleluja, Sada će uslijediti homilija pomoćnog biskupa Zagrebačkog monsinjora Vlade Razuma. Braćo i sestre, nalazimo se u liturgijskom vremenu kroz godinu u kojem se potičemo i poticani smo na redovitost života, na disciplinu života, ali prije svega pozvani smo da se naučimo živjeti svoj život u povezanosti s Gospodinom. Jer taj temeljni odnos određuje naš život. Mi znademo i vjerujemo da je naš Bog zainteresiran za nas. On se brine o nama
on nas traži, on se pita, on želi da se ostvarimo kao ljudi i da se ostvari naše vječno spasenje. Naši nas svakidašnji životni odabiri određuju, daju usmjerenje našim životima, određuju kvalitetu našega života ili padove u životu. Hoće li biti moj život s posljedicama koje kad-tad stižu kada činimo one krive izbore, ili će se razvijati jedan divan, plodan život koji će davati dobra usmjerenja i bit će dar ne samo nama, nego će biti dar i ljudima oko nas. Širim li oko sebe tamu ili sam svjetlost u ovome svijetu? To je pitanje koje si valja postaviti, jer kad-tad čovjek mora u svom životu sabirati ono što je živio i kako je živio. Zato prorok Stefanija, a možemo tu tematiku vidjeti kod svakog proroka, da u svojim proročkom djelovanju oni prokazuju mrak u životu čovjeka i naroda. Oni prokazuju i one koji su akteri širenja mraka. Najčešće radi se o političkim i religioznim vođama naroda. Onima kojima je više povjereno, od njih se više očekuje i traži, jer moraju dati usmjerenje svemu narodu. I zato prorok može biti jako nezgodan u svom proročkom djelovanju, ali uvijek on ne želi biti širitelj pesimizma, nego utire put prema rađanju i usmjerenju čovjekova života koji će ga voditi putem ostvarenja. A to se može ostvariti samo kada je čovjek otvoren Gospodinu, a da bi to mogao biti, lijepo Stefanija govori o malenosti, o čednosti, o poniznosti. Evo, to su kreposti koje su preduvjet da bi se u nama mogao razvijati Božji život. To je preduvjet da bi Bog mogao djelovati. To je preduvjet da bi Bog mogao doći na zemlju. Zato je bila potrebna jedna najskromnija osoba, a to je blažena djevica Marija. A i sam Gospodin kada dolazi na ovaj svijet, on se očituje u toj malenosti i skrovitosti i siromaštvu. I kao takav nam se on otkriva kao put pravoga života. On nam svojim životom, svojim djelovanjem pokazuje što je istina i što je pravi život. Zato je jako važno stvarati ozračje, ambijent u kojem se može Boga čuti, u kojem se s Bogom možemo susresti i gdje može Gospodin nama progovoriti. To je pustinja, hod kroz pustinju, to je hram, a vidimo danas u riječima Evanđelja, to je gora. Isus se često povlačio na goru i tamo bi u 8 molio i bio sa svojim ocem. I vidimo i gora Blaženstva, i Tabor, i Masinska gora, a na kraju Kalvarija, brdo Zašašća, sve su to vrhunci s kojima našim životima dolaze one prave životne poruke koje izgrađuju i koje životu daju usmjerenje. Uspon na goru zato poziva na askezu života, poziva na čišćenje života, na prosvjetljenje i na povezanost i sjedinjenje s Gospodinom. Na gori Blaženstava vidimo danas Isus proglašava manifest kraljevstva Božjega. U njemu se on uprisutnio, u crkvi, po crkve bi se trebao razvijati na ovoj zemlji, a na kraju to je eskatološka stvarnost prema kojoj putujemo. U stvari, u ovim blaženstvima Gospodin predstavlja sebe. On govori o onome što on jest. On je bio siromašan, on je bio krotak, on je plakao, on je bio čista srca, on je u svome djelovanju u odnosima uvijek bio mirotvoran, milosrdan i uvijek spreman praštati i ljubiti do muke, do smrti na križu. I to su izazovi našemu rastu. Važno su ti poticaji za naš vjernički život. Prije svega, što bi trebalo činiti ako želimo da se ostvaruje naš istinski rast, potrebno je ući u sebe.
susresti se sa svojom istinom, sa svijetom svojih navika, svojih pogleda, svojih stavova, svojih usmjerenja i znati si priznati da mnogo toga ne valja u našem životu. To je moj poročni život, moj grešan život, ali tim priznanjem već se otvaramo i prema onoj pravoj poruci, a to je izazov za rast u kreposnom životu. Zato će nam lijepo i apostol Pavao u poslanici Kološanima reći: zaodjenite se u milosrdno srce, poniznost, dobrotu, blagost, strpljivost i ljubite jedni druge. To je taj prvi poticaj da uvijek pođemo od sebe i da nastojimo onda dopustiti Gospodinu da se u nama razvija taj milosni život. Drugi poticaj koji tu dolazi iz ove poruke blaženstava jest, jer čovjek nije otok za sebe, kako bismo u odnosu. Vidimo da je naš Gospodin bio čovjek za drugoga. Nije mislio na sebe, na svoje vlastito dobro, nego je tražio putove kako da dopre do čovjeka i da mu iskaže dobrotu, da mu pomogne na putu njegova rasta, da ne bude kamen spoticanja, nego da bude onaj koji mu pomaže razvijati život i ostvarenje njegova života. Živeći u svijetu, mi se susrećemo sa nemilim događajima, sa izazovima svijeta i zato u tom svijetu uvijek je na ispitu naša vjerodostojnost, kako ćemo odreagirati kada nas život udara i kada nam se sa strane čovjeka koji je zarobljen grijehom i svijetom čine mnoga zla. Vidimo da Gospodinov odgovor je uvijek milosrđe, uvijek je otvoren za gradnju mira i spremnost da ljubi i one koji njega ne ljube, i to je dokazao na kraju na svojoj smrću na križu. Evo, to su izazovi našeg rasta. Živimo doista, neko će reći, u ludim vremenima i zato je za čovjeka u svijetu ludost ako kršćanin okrene obraz. Zato je za čovjeka koji živi u svijetu naivan čovjek koji je kršćanin, koji je pošten, koji je čestit, koji je skroman, ali jedino to je put da se može mijenjati svijet. Zato, braćo i sestre, danas u ovom danu, kada slavimo dan života, mi želimo živjeti i okupljeni smo ovdje oko onoga koji je za sebe rekao: ja sam put, ja sam istina i život, ja sam došao na ovaj svijet da život imate u izobilju, da ga imate. Ako želimo biti životni, ako želimo širiti one prave istinske vrijednosti, onda se one mogu ostvarivati ako njegujemo blizinu i povezanost s njime. Zato smo danas ovdje i molimo ga da nas ožari svojom milošću, osnaži svojim svetim duhom, da možemo živjeti i svjedočiti njegovim životom u ovome svijetu. Amen. Čuli smo homiliju pomoćnog biskupa Zagrebačkog, monsinjora Vlade Razuma. Vjerujem u jednoga Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Hrista, jednorođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca svjetskih vjekova, Boga od Boga, svjetskog svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istosjetna srca, po kome je sve stvoreno, koji je radi svi i radi našega spasa, stišao se nebesa i utjelovio se u Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raste također za nas pod Pontijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsno treći dan u Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi desne Otcu i opet doći u slavu suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha
iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Braćo i sestre, obasjani milošću, tecimo se vječnom Ocu, moleći ga da nas čuva u svjetlu istinske vjere. Kristovo je rođenje obasjalo tamu ovozemnosti i svim ljudima donijelo spasenje. Daj da Sveta Crkva neprestano pronosi svjetlo spasenja svim ljudima, te neumorno poziva na obraćenje za vječnost. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Kristovi su zemaljski roditelji ponizno vršili tvoje zapovjedi. Obdari pastire Svete Crkve snagom svoga duha, da gorljivo žive za tvoju istinu, te neumorno svjedoče pripadnost tvoje svetoj riječi. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Redovničke zajednice ognjišta su ljubavi i molitve. Blagoslovi njihovo zajedništvo i obdari ih mnoštvom mladića i djevojaka koji će svoje živote posvetiti služenju tebi i bližnjima. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Djevica Marija je prihvatila postati majkom tvome sinu. Daj da poštujemo dostojanstvo života, ponajprije u rođenju svakoga začetog djeteta, a potom i u odnosima s bližnjima. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Marija i Josip su s velikom ljubavlju brinuli o Isusu. Daj da svim roditeljima svijeta dobrobit djeteta bude najveća zadaća, a tvoja svesrdna pomoć nagrada u vršenju uzvišene službe roditeljstva. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Vječni Oče, sa svom te poniznošću molimo da ove naše molbe primiš i uslišiš. Ne uskrati nam svoju pomoć i milosrđe, već nas sve u svemu vodi i neprestano osvjetljuj stazu vječnoga života po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Lord,
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primi, o Gospodin, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svete crkvi. Gospodine, donosimo na oltar darove u znak svoga služenja i predanja. Primi ih i pretvori u tajstvo našeg otkupljenja. Po Kristu Gospodinu našem. Gospodin s vama. Ore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni i Bože, po Kristu našem Gospodinu. Njegovo je divno djelo, što smo po vazmenom otajstvu od grijeha i jarma smrti pozvani na milost. Rod smo izabrani, kraljevsko svećenstvo, sveti puk narod Tebi istečen, da posvuda navještamo Tvoja silna djela, jer si nas istame pozvao u svoje divno svjetlo. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavršio u ljubavi zajedno s papom našim Lavom, nadbiskupom našim Draženom, njegovim pomoćnim biskupima Ivanom, Mijom, Markom i Vladom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, stoga iskrena srca i puni pouzdanja molimo: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo, slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavlja, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Koji oduzima
jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Poštovani gledatelji i slušatelji Hrvatske radiotelevizije, sada će uslijediti i sveta pričest. Podsjećamo vas kako se danas u svijetu obilježava Međunarodni dan života. Pravo na život zajamčeno je i Općom deklaracijom o pravima čovjeka, a nju je proglasila Opća skupština UN-a još 1948. godine. U Hrvatskoj se Međunarodni dan prava na život obilježava od 1996. Tada je Hrvatska biskupska konferencija upravo prvu nedjelju u veljači odredila da se obilježava kao dan života. A u povodu Dana života poruku je uputio i monsignor Ivo Martinović, požeški biskup i predsjednik Vijeća Hrvatske biskupske konferencije za život i obitelj. U njoj progovara o svetosti života u vremenu umjetne inteligencije. Monsignor Martinović ističe, premda suvremene rasprave o umjetnoj inteligenciji često naglašavaju njezinu ulogu u kontekstu tržišta rada i znanstvenih postignuća, Crkva s pravom ističe prvotno područje utjecaja umjetne inteligencije, a to je sam čovjek u njegovoj cjelovitosti i svakodnevnom življenju. Umjetna inteligencija kao proizvod ljudskog duha, jednako kao i sva tehnologija i tehnika, uvijek mora ostati u službi čovjeka, a ne postati njegova zamjena ili čak gospodar. Biskup Martinović zatim dodaje da je neprihvatljiva svaka uporaba umjetne inteligencije koja čovjeka svodi na podatak ili objekt manipulacije. Umjetna inteligencija mora ponajprije služiti onima koji su najkrhkiji, djeci, starijima, bolesnima, osobama s invaliditetom i svima onima koji nemaju glas u digitalnom svijetu. Njihova prisutnost podsjeća nas da je ljudska zajednica nije savršen sustav, nego zajedništvo u krhkosti. Što
Pomolimo se. Gospodine, ova pričest obnovila je u nama božanski život. Molimo te po tom sredstvu spasenja da neprestano rastemo u vjeri po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Bog svake utjehe ispunio vaše dane svojim mirom i dijelio vam svoj blagoslov. Izbavio vas od svakoga nemira i učvrstio vam srca u svojoj ljubavi. Obogatio vas nadom, vjerom i ljubavlju da plodni dobrim dijelima sretno stignete u život vječni. I blagoslov Boga svemogućega Otca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas da. Poštovani gledatelji i slušatelji Hrvatske radiotelevizije, pratili ste prijenos mise iz Zagrebačke katedrale. Misu je predvodio pomoćni biskup zagrebački monsignor Vlado Razum. Pjevao je zbor bogoslova iz nadbiskupskog bogoslovnog sjemeništa u Zagrebu pod vodstvom dirigenta maestra Dražena Kurilovčana. Za orguljama je bio Neven Krajić. Budite s nama na prvom programu Hrvatske televizije utorak od 10 sati kada ćemo na blagdan Svetoga Vlaha prenositi svečanu misu iz Dubrovnika. A u ovom trenutku napominjemo i kako počinje u bogoslužnom prostoru Blaženog Alojzija Stepinca u Zagrebu trodnevnica u subotu, nedjelju i ponedjeljak uoči blagdana Blaženog Alojzija Stepinca. Želimo vam ugodan ostatak ovo nedjeljnog dana.